Poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo danas govorimo o jednoj knjizi, ali bit će vrlo neobično stoga što obično kad spominjemo da je neka knjiga izašla i da tek treba izaći, onda imamo ovdje materijal s kojim to pokažemo. Dakle, ili naslovnicu ili knjigu, ali danas vam nažalost ne možemo pokazati knjigu iz jednostavnog razloga, jer knjiga, iako je bila predviđena još 2004. da iziđe, dakle ona ni dan danas nije izišla. Jedna vrlo zanimljiva knjiga, vrlo zanimljivog sadržaja koji mi često ovdje spominjemo u emisiji Moja Hrvatska. O toj knjizi, o sadržaju knjige, o autorici razgovaramo s gostom za kojeg vjerujem da ćete se vrlo obradovati kada ga vidite. Srdačan pozdrav našem dragom Igoru Vukiću. Igore, dobrodošao u moju Hrvatsku. Hvala lijepa na još jednom pozivu i prilici da budem gost. Dakle, evo već nekoliko dana se vrti po portalima o tome da je 2004. trebala izaći knjiga koja se zove Spašavanje djece od doktorice Narcise Lengel Krizman. Nažalost, knjiga nije nikada izašla, što ne znači da neće. Evo, čisto za ilustraciju nekoliko stranica koje sam ja otipkala. Možda za početak par rečenica o doktorici Narcisi Lengel Krizman. Zašto je baš ona važna i zašto je važno to što je ona napisala? Doktorica Narcisa Lengel Krizman, povjesničarka je, radila je dugi niz godina i tamo je otišla u mirovinu u Hrvatskom institutu za povijest, odnosno kako se ranije zvao Institut za historiju radničkog pokreta. Bavila se uglavnom komunističkim pokretom u Zagrebu, napisala nekoliko knjiga o tome, a jedan dio njezinog povjesničkog interesa bili su i sudbina žena u Drugom svjetskom ratu, sudbina u logorima, u internacijama, pa onda usput i sudbina djece. Također bavila se i Romima. Izdala nekoliko knjiga, a ova koja je trebala izaći te 2004. godine, zanimljiva je zbog toga što ona sama u toj knjizi opovrgava neke zablude ili ukazuje na neke zablude koje je sama bila izložena koristeći materijale, koristeći neke tekstove drugih autora. I ona daje jedan dobar pregled zapravo te historiografske produkcije koja je posebice u ovom osjetljivom razdoblju Drugog svjetskog rata i odnosa prema manjinama, odnosa prema djeci i tako dalje, bila u to komunističko, socijalističko doba zapravo jedna čista propaganda. I ona je jednim dijelom sudjelovala u tome, od tog se nije moglo pobjeći. Uostalom, da biste dobili posao u nekoj od takvih institucija ili škola u to vrijeme, morali ste naravno pisati onako kako se očekuje. Kad je došla samostalna, slobodna Hrvatska, ona je napravila ono što zapravo se i mi zalažemo. Kaže se, povijest pišu pobjednici. Pa ajde, ako su je i pisali tamo do 90. Sad je vrijeme da tu povijest pišu novi pobjednici, a to je demokracija. I meni se čini da je ona upravo tako i shvatila svoju ulogu, svoje mjesto, svoju poziciju. Ona je krenula u reviziju same sebe i naravno i drugih radova koji su se ticali tog jednog osjetljivog razdoblja i zbrinjavanja djece u Drugom svjetskom ratu. A zapravo cijela priča je pokrenuta sa recenzijom rukopisa tog. Dakle, doktor Dizdar je napravio recenziju još 2004. godine i to je zamoljen da jako brzo napiše jer je knjiga trebala ići u tisak. I on ovdje spominje, dakle, 1500 stranica knjige. Mi smo uspjeli nekim nevjerojatnim putem, nekad bi čovjek rekao da nam je, kako bih rekla, pa čak bih mogla reći da mrtvi uvijek nađu svoj put. Dakle, na nevjerojatan način je došlo ovih 120 stranica, ali evo fali praktički gotovo 1400 stranica. O čemu je riječ? To se još... Da, knjiga se sastoji znači, od tog uvoda od 100 stranica i 1400 stranica pojedinačnih sudbina koje je doktorica Lengel Krizman istraživala u tom razdoblju i pokušala je zabilježiti njihov trag, odnosno ono što se moglo doznati o toj djeci koja su dakle nakon zbrinjavanja u prihvatilištima, pa onda kasnije u domovima, u obiteljima i tako dalje, pogotovo po cijeloj sjevernoj Hrvatskoj. I njihova sudbina je nastojala utvrditi u tom istraživanju. Ono što njezina knjiga pokazuje da su i tada, ranije, a i sada, bili dostupni dokumenti koji pokazuju, koji mogu
zainteresiranom istraživaču pokazati što se doista događalo tih dana. Znači, oni mogu dati jednu poprilično realnu sliku događaja iz tog razdoblja. Nije nevažno spomenuti jedan podatak koji se nalazi u nekrologu koje je također dr. Dizdar napisao 2008. godine kada je preminula doktorica Krizman, a to je da se on nada onom što doktorica Krizman nažalost nije doživjela, da će spomen područje Jasenovac, dakle koje je naručilo tu knjigu i koje je trebalo tiskati u edici Kameni cvijet, da će ispuniti ono što je obećalo. Međutim, do da dana se to nije dogodilo. Da, koliko znamo, ta knjiga je trebala izaći u jednoj seriji koja je bila rađena u koprodukciji, da tako kažemo, javne ustanove spomen područje Jasenovac i jedne izdavačke kuće koja je već izdala u toj seriji nekoliko knjiga, recimo između ostaloga knjigu doktorice Nataše Mataušić, Jasenovac, radni logor i logor smrti. Pa onda izašla je upravo i knjiga Narcisa Lengel Krizman o Romima, stradanju Roma. Tako da, šta se dogodilo sa ovom knjigom još je nejasno. Očito je da je nekome zasmetalo nešto što se nalazi unutra. Možda, čitajući taj njezin rukopis, to može biti upravo to što ona pokazuje, neke druge stvari, drugčije od onih koji zapravo sada još u toj, pa i u muzeju u Jasenovcu i općenito u toj jednoj srednjoj struji pokušavaju događaje još i uvijek prikazati kao da ih prikazuju tamo, ne znam, 55. godine, a ne sada 2020. kad imamo mnoštvo dokumenata na dohvat ruke, a oni ih zapravo ne žele koristiti, nego žele da ona slika događaja ostane petrificirana, zamrznuta i da se zapravo ona se ne smije dirati. Očito je to bio grijeh doktorice Krizman. Između ostalog, recimo, ako bi kad krenemo možda kroz sam sadržaj pa vidimo što bi to moglo biti i ono što im je smetalo, ja mislim prije svega, recimo, uloga Katoličke crkve i nadbiskupa Stepinca u pomaganju pri zbrinjavanju te djece. Ona sama kaže u uvodu da je zapravo potpuno zanemarila to mjesto, tu pozitivnu ulogu koju je dakle crkva imala, a preuveličavala je, jer je to tako bilo očekivano, ulogu komunističke partije. Kao da je zapravo tu djecu zbrinjavala, pomagala partija, a niko drugi osim njih. I to je, naravno, ona shvatila kad su došla. Došlo novo vrijeme kad je zapravo i mogla doći i do dokumenata koje su pokazivali to. Naprimjer, jedan velika zbirka dokumenata koje pokazuju što se događalo, popisa te djece i tako dalje, je dugi niz godina bio čuvan u tadašnjem AFŽ-u. Za one starije, oni znaju o čemu se radi, što znači ta kratica, dakle antifašistički front žena, odnosno komisija za društvenu aktivnost žena, koju je vodila supruga komunističkog moćnika Vladimira Bakarića, Marija Šoljan Bakarić. Dakle, recimo u toj zbirci dokumenata koja je bio dugo, dugo vremena bio, znači kod nje u ladici i niko nije mogao to pronaći, tamo recimo možete pronaći rekonstrukciju zbivanja u prihvatilištu u Sisku. Dakle, OZNA je odmah poslije rata napravila detaljnu rekonstrukciju sa crtežima, sa skicama, sa popisom ljudi koji su radili u tom prihvatilištu. I vi vidite da je u tom prihvatilištu, premda je tamo umrla znatan broj djece, nažalost, ali da je u tom prihvatilištu učinjeno sve da se toj djeci koja su već stigla bolesna pomogne na najbolji mogući način. Dakle, samo jedan detalj. Za njih je kuhalo 10 kuharica. Imali su čovjeka zaduženog za hranu, za cijepanje drva. U skučenim okolnostima koje su mogli u tim vremenima opće dobiti, nastojali su i odvajati djecu koja su bila bolesnija od zdravije da ih sprečavaju. Svejedno, nisu mogli previše pomoći. Koliko su uspjeli, spasili su jedan dio. Jedan dio, nažalost, djece je umro. Međutim, oni su kasnije, komunistička historiografija je napravila od toga potpuno jednu izokrenutu priču, tako da je ispadalo da su ta djeca ubijana. Nažalost, mi danas u Hrvatskoj imamo ljude, odrasle, rekli bi na izgled inteligentne, koji i dalje ponavljaju tu priču.
da su to bili logori za ubijanje djece. I to je strašno, ne znam, ne može se to zabraniti, naravno. Ja sam protiv svih zabrana. Ali volio bih da se u nekakvoj javnoj raspravi, pa evo, putokazna može biti i ova knjiga, odnosno pokazatelj koliko su zapravo ta historiografija od prije bila ovoga iskrivljena, koliko je bila selektivna, koliko je bila netočna, da zapravo krenemo još jedan put kroz te dokumente, dostupne dokumente i da evo, u demokratskom ozračju napišemo stvarnu povijest. Svakako trebam napomenuti da smo biti slali spomen području Jasenovac elektronskom poštom upit o tome što je s rukopisom. Na posljedku su rekli da ne znaju o čemu je riječ, a onda da ni sami ne znaju objasniti što se dogodilo. Dakle, idemo to zaboraviti što se dogodilo, makar bi trebalo postojati objašnjenje, ali evo molimo da vidimo što je sa tih 1400 stranica koje nema. Dakle, apropo revizije povijesti, ovih dana se dosta citira pokojni profesor dr. Dušan Bilandžić i ja sam se sjetila njegovog prvog sata na Fakultetu političkih znanosti studentima novinarstva. Dakle, bila je 89. godina. Nikad neću zaboraviti njegove prve rečenice. Prve rečenice se uvijek pamte. Dakle, obično profesori kad dođu na prvom satu se upoznajemo i govore literaturu koja je potrebna za ispit. Dakle, prva knjiga koju on spomenuo bila je knjiga čiji je on autor. Ja vjerujem, Igore, da ste i vi isto imali društveno-političke procese, onu veliku knjigu. Dakle, profesor je nabrojao nekoliko poglavlja koje su otprilike bile zapremine trećine pozamašne knjige. Mislim da je imala nekih 800 stranica, više se ni ne sjećam. I onda je rekao sljedeću rečenicu. To što je napisano u knjizi, ja sam pisao, to je sve laž. To zaboravite, ja sam to pisao po diktatu komunističke partije. E sad, naravno, nama je to bilo dobro zato što imamo manje za učiti, ali pitanje je koliko je generacija na tim stranicama koje su pisane po diktatu komunističke partije zapravo moralo polagati ispite u svoj to za što su vjerovali da ih njihovi profesori uče istini. Upravo to. To sam mislio kad sam i govorio o toj, dakle, mislim, postoji i u tom razdoblju vrijednih knjiga, vrijednih knjiga. Zapravo u svakoj od tih knjiga se može naći vrijednih informacija. Često su tu doneseni dokumenti koji su, recimo, bitni za razumijevanje nekih procesa. Uzmimo, na primjer, knjigu Antuna Miletića, koji je inače Hrvat porijeklom iz Slavonskog Broda, ali je dugo godina radio u vojnoj kontraobavještajnoj službi JNA. I bio je tamo i radio u muzeju i slično. I onda je on pred rat, kao oblik specijalnog rata i pritiska na Hrvatsku, objavio trotomnu knjigu o Jasenovacu, koncentracioni logor Jasenovac dokumenti, koja je zapravo osim uvoda i fotografija nekih koje nemaju veze zapravo sa Jasenovcem, odličan izvor za onoga ko želi vidjeti što se tamo događalo. Dakle, knjiga je napravljena sa ciljem da se zapravo na neki način potakne ta ratna psihoza i da se prema Hrvatskoj naravno okrene ratna oštrica zbog događaja u Jasenovcu, ali vi tamo na nekoj stranici pronađete popis ljudi koji su pušteni iz Jasenovca. Evo, sad 2020. postoje ljudi koji ne vjeruju da je iz Jasenovca itko živ izašao. U Srbiji vidimo i dalje poput ljudi koji nemaju nekakve vlastito razmišljanje. I dalje se drže brojke od 700.000. Preko u Bosni, u Dodikovoj državici, također 700.000. Službena brojka, ne smije se sumnjati u to. Ovdje kod nas je nešto malo drukčije. Međutim, daleko smo još od prave, realne slike. Ali kažem, čak i u tim knjigama koje su izlazile i u ta vremena, pa recimo knjige doktora Ljube Bobana, pa i evo, knjige supruga Narcise Lengel, dakle Bogdana Krizmana, također sadrže bitne informacije. Dosta oni također odlazi u Beograd i po arhivama kopirao i donosio dokumente koji naravno pomažu za istraživanje toga razdoblja. Njezina knjiga je svakako u tom pomak od tog ranijeg razmišljanja. Međutim, ni ona sama, naravno, ne može pobjeći od tog jednog vremena i života u tom jednom kalupu. I to se vidi na nekim mjestima, da su neki zaključci možda još uvijek nose neke natruhe. Ali jedan pomak je i tim smjerom dalje bi trebalo ići.
ali zapravo svaki pravi znanstvenik kada objavi knjigu, on uvijek nudi evo nešto što će vam pomoći da vi i zapravo vas motivira da dalje istražujete. E sad ono što mene zanima prije nego što zaronimo u sadržaj knjige. Dakle, ja sam našeg prijatelja i kolegu Peru Šolu pitala da je imao primjerice ovaj rukopis. Koliko bi uštedio kopanja po arhivima, jer on je doista jedan ono vrijedni arhivokopač i rekao mi je, čini mi se, negdje 2 do 3 godine. Dakle, koliko bi primjerice uštedjeli, je li ona doista nesebično ovdje navodi literaturu, navodi kutije, koje vama koji ste istraživači, koji dosta vremena provodite u arhivima, znate koliko znači kad vam, točno vam neko ukaže u kojoj kutiji se nešto nalazi, a drugo je kad to nešto morate na gomili kutija, zapravo kad se čini kao da tražite iglu u plastu sjena. Pa evo, ona recimo također u toj svojoj knjizi potvrđuje da je kartoteka Dijane Budisavljević, koja je rađena, dakle, sa podacima o svojoj toj djeci koja su bila zbrinuta i udomljena, da se nalazi, da je dostupna, da se nalazi u arhivu, Državnom arhivu Hrvatske. Ona se, naravno, to smo i bez nje znali i vidjeli i pronašli je. Svaka knjiga posebice kad donosi autentične dokumente, odnosno popise, ukazuje na mjesta gdje se nalaze, također je velika pomoć. Vrlo često kod ranijih autora, recimo prije 90. vi pronađete neku u onoj bilješci dolje. Međutim, iz te, ja sam se iznenadio koliko je zapravo velika dostupna arhiva u Hrvatskoj koja se tiče. Meni su recimo govorili da toga nema i ljudi vjeruju da je gotovo sve što se tiče NDH odneseno u Beograd. Ali to nije tako. Veliki broj dokumenata nalazi se u Hrvatskoj, u arhivima od centralnog Hrvatskog državnog arhiva pa do regionalnih i lokalnih arhiva. Tako da se jedna dosta jasna slika događaja iz Drugog svjetskog rata može dobiti već i na temelju dostupnih dokumenata i knjiga koje su objavljene ranije. Evo, ja to mogu posvjedočiti za Jasenovac, za logor u Jasenovcu. Bez obzira što Jasenovac još nije istražen i tekako ga još treba godinama istraživati da bi se dobila kompletna slika, ali već jednu osnovnu, bitnu konstrukciju onoga što se tamo događalo se može dobiti i to sam napravio uglavnom koristeći dokumente iz Hrvatskog državnog arhiva. Istina, recimo do 96. godine, čini mi se, jedan set dokumenata, jedna arhivska građa nije bila dostupna. Ona se nalazila u arhivi Službe za zaštitu ustavnog poretka, odnosno SOA-e, Sigurnosno-obavještajne agencije, koja je ta služba naslijedila od ranije službe državne sigurnosti, a kako je kolokvijalno smo je zvali UDBA. Znači, ta služba je zaplijenila originalne dokumente iz doba NDH i držala ih kod sebe. I onda je, evo, tome koje je odlučio tako, trebalo bi dati jednu plaketu zahvale da se ta arhiva prebaci u državni arhiv. I to je jedan veliki izvor, vrelo informacija, i to autentičnih, točnih, provjerljivih informacija o tome što se događalo i u vrijeme ovoga Drugog svjetskog rata i neposrednog poraća. Mene baš evo, iz tih razloga čude oni koji ovakve stvari pokušavaju sakriti, jer dokumenata doista ima. Primjerice, ja sam se iznenadila, ali vama, istraživačima koji ste po arhivima, to vjerojatno nije bilo čudno, kada je doktorica Lengel Krizma navela kao izvor primjerice bolnice gdje se još uvijek nalaze kartoteke djece koja su preminula. Dakle, ne možete vi muljati kada, ako je neko je maknuo, recimo, na pamet govorim, ako neko je makne u državnom arhivu, a čini mi se da je to nemoguće, dakle, uvijek postoji netko tko je tom arhivu to poslao. Dakle, uvijek je bilo više kopija. Postoji više kopija, treba ih znati naći. Neke dijelovi arhiva nedostaju, recimo doista arhiva Hrvatskog crvenog križa iz Drugog svjetskog rata zapravo je nedostupna ili je nema. Postoje nekakve glasine da je ona navodno stradala u onom velikoj poplavi kad je 64. godine u Zagrebu. Moguće da je tako. Naravno, nije to jedini kažem, izvor za te stvari, ali bi bila vrlo, vrlo
zanimljiva zato što je, recimo, Crveni križ imao službu za potragu ljudi, pa onda dopisivanje sa ljudima koji se nalaze u internaciji i u Hrvatskoj i u inozemstvu. Dobili bismo i preko toga još mnogo informacija. Uštedilo bi nam, naravno, isto vremena za istraživanje. Ali dobro, ono što imamo je tu, može se istraživati. Nažalost, neki ljudi koji sebe nazivaju, odnosno koji jesu povjesničari po završenom fakultetu, kad ih pozivamo da dođu, da pogledaju te dokumente, da ih zajednički analiziramo i da se uvjere da doista je to tako, oni to odbijaju. Dobronamjerno pozivati. Kao da su ostali petrificirani u toj svojoj staroj slici, ono što su naučili u srednjoj školi uglavnom, i onda jedan semestar, koliko se moderna, suvremena povijest uči na fakultetu, na studiju povijesti, i to je sve. I, nažalost, često i nama daju lekcije ljudi kojima je specijalnost, ne znam, nekakvo drugo područje povijesti, i to je, na to mi čestitamo. Međutim, ove stvari koje radimo, oni to ne vide, ne dolaze, a pokušavaju, naravno, davati lekcije i etikete. Evo, recimo, jedna od stvari koje ova knjiga, naravno, nam daje jasno, pokazuje zapravo da je nemoguće da bi popis koji vodi Jasenovački muzej, na kojem ima 20.000 djece, da je to jednostavno nemoguće kad se vidi kakva je bila sudbina te djece iz ovoga istraživanja. Nemoguće da bi u Jasenovcu bilo duže vrijeme 20.000 djece i da bi ih neko tamo poubijao. To je jedna strašna stvar koja, evo, nažalost, se održava i dalje. Dakle, taj muzej država, Ministarstvo kulture plaća, održava tu jednu laž, tu jednu povijesnu neistinu koju je relativno lako opovrgnuti. Kad se pročitaju možda nekoliko stotina izjava bivših zatočenika, i vidjet ćete da nigdje se ne spominje da bi u tolikom broju bilo djece u Jasenovcu, a kamoli da bi tamo bila i ubijana. Ono što je bilo, eto, onda meni predbacuju kad ja kažem, ali postojala je jedna mala skupina djece u Jasenovcu koji su ondje učili obrtnička zanimanja. I to su neki od njih kasnije i cijeli život se zapravo radili, imali kruh rukama na temelju onoga što su naučili u tom logoru. Mojih Požežana je tamo bilo, znam to pouzdano. Tako je, bili su iz Broda, iz Požege, iz sela, iz okolice Jasenovca i slično. Pa i onda i neki sa tih kozaračkog tog zbjega koji je prošao. Znači, možemo sad, znači, konkretno doći do same te situacije kako su se ta djeca našla u tom logoru. Dakle, neke od tih dječaka su ostavili u logoru i oni su učili za ta neka zanimanja. Evo, recimo, možda će neki od starijih Zagrebčana se i sjetiti automehaničara Ostoje Mića, koji je na Zagrebačkoj Savici imao jedan od poznatijih automehaničarskih salona. Dakle, radionica. On je svoj automehaničarski zanat počeo učiti u Jasenovačkom logoru. Tako znamo za još ljudi koji su kasnije isto radili ili bavili se limarijom, elektrikom, brijačkim zanatom i sličnim stvarima koje su... A Ostoja Mić je, recimo, evo, pravoslavac, Srbin, koji je ostao u tome logoru. Dakle, nije ubijen samo zato što bi bio Srbin ili pravoslavac, kao što i moja istraživanja pokazuju da u logoru Jasenovcu niko nije ubijen samo zato što bi bio Srbin ili pravoslavac. I to je jedna važna stvar koju treba potvrđivati dodatno. Ja sam spreman sa bilo kim razgovarati o tome, ići i u Beograd. Jer ono što je taj Jasenovac opterećuje odnose na ovom području, ne samo unutar Hrvatske, nego i šire. I zato je bitno da se on istraži do zadnjeg detalja. Evo, ova knjiga jednim dijelom pomaže u tome. Da, meni se sve češće čini da se zapravo sve ono što se 1991. događalo i dalje u Domovinskom ratu, da se zapravo pokušavalo opravdati sa tom lažnom povješću s njihom, a zapravo sa stvarnosti, i zato ne puštaju tu lažnu povijest. Nažalost, tako, ako se to ne rastvori, ne ohladi, ne razloži na jasno,
Nije uvijek će, naravno, nikad se ne može to do kraja. Pogledajmo situacije u drugim zemljama. Od zapadne Europe, istočne Europe, Španjolske, uvijek ti neki repovi od ratova se vuku. Pa u ostalom, evo, imamo sad najnoviji slučaj Grčke i Turske, koje su isto tako imaju za sebe dugačku povijest sukoba. I to vrlo brutalnih. Tako da, ali svejedno, jedan dio stvari, ja duboko vjerujem u to da istina, da ono što se stvarno događalo može pomoći u nekakvom građanskom pomirenju, nazovimo to tako, ili barem u tome da se nove generacije odgajaju i da razumiju zapravo zašto se nešto dogodilo i da to ne bude gorivo za mržnju. Da, evo ova knjiga, odnosno rukopis, ja se iskreno nadam da će biti tiskan, je zapravo dokaz kako se stvari mogu popraviti. Posebice po pitanju terminologije, ali to ćemo malo poslije. Evo, možda sad iz sadržaja, ovo čisto, neću sve naslove s čim se ona zapravo godinama bavila i što je istraživala. I žao mi je što nema tih 1400 stranica, ali nije nenadoknadivo zato što pouzdano znamo, a znamo zapravo da Roman Leljak je već dosta dugo radio, vremena radio na popisu te djece i zapravo je šteta jer je taj popis bio i kod doktorice Lengel. Znači, radi se dupli posao. Prema tome nepotrebno je to sakrivati, sklanjati jer je neko uložio veliki trud, a evo ponovo ga ulaže, a nije trebao. Jasno. Evo, znači, ja sad čitam neka od naslova, pa se neke od naslova i zanimljivo mi je primjerice kad se govori se stalno komunistička terminologija, dječji logor u Sisku. A evo, profesorica Lengel Krizman govori lijepo dječje prihvatilište u Sisku, jer nikako po nikakvoj logici, ne samo tu, nego i na drugim mjestima. Jako je važna ta terminologija, ali evo, govorimo, znači, logori u Loboru i Gornjoj Rijeci, prihvaćanje i smještaj zatočenika iz Maribora i Linca u Zagrebu, dječji dom za izbjegličku djecu u Gornjoj Rijeci, pa onda logor u Crovljanima, Bonsarska Dubica, logor u Prijedoru, Novskoj, Uštici, Jablancu, Mlaki, Jasenovci, Staroj Gradišci, onda dječja prihvatilišta, domovi. Dakle, to je ta terminologija. Mm-hmm. Zavod za odgoj gluhonijeme djece u Zagrebu. Ali recimo, evo, neka od da malo tu nijanse, logor u Mlaki i logor u Uštici, to također nisu bili logori. Ti ljudi, dakle, taj zbjeg koji je nakon slamanja partizanske pobune, znači nakon slamanja gotovo države u državi, što se dogodilo u lipnju, srpnju 1942. godine. Dakle, partizani su, zauzevši taj prostor, upadali su u gradove, recimo upadali su u Prijedor i tamo postrijeljali 300-tinjak građana samo po jednom ad hoc suđenju, po onima kojim se nisu sviđali, počeli su provoditi već tu socijalističku revoluciju. Ometali su prometnice, ometali su rudnik u Ljubiji koji je recimo bio bitan Njemcima za vojnu proizvodnju i tako, sve to zajedno. Jedna država ne može trpiti drugu državu na svom ovom teritoriju. I kad je ta pobuna slomljena, na toj planini se zajedno sa partizanima povlačilo i velika masa ljudi, naroda, civila, žena, djece. Oni su ih vodili sa sobom bilo kao živi štit, bilo kao u strahu da će zbog onog što su oni učinili ranije biti odmazde i tako dalje. Kad je, znači, pobuna, gdje je vojni otpor slomljen, onda su civili sprovođeni na različita mjesta. Znači, jedan dijel su se sami predavali, drugi su bili zarobljeni i oni su vođeni na ta ad hoc prihvatilišta. Zapravo, evo, Mlaka i Jablanac su bila sela na kojima su oni bili bez ikakve zapravo straže. Jednostavno su bili tamo i čekali dalju sudbinu. Tu je iz Zagreba poslana ekipa doktora, liječnika, medicinskih sestara da ih primjerice cijepi od tifusa, jer su već inače bili zaraženi i bolesni samim tih mjesec dana koje su proveli neki duže u tom zbjegu u šumi. Tamo su djeca umirala već u samoj toj šumi. I oni su se, tako su meni pričali, upravo neki od mojih rođaka koji su bili tamo, kaže, oni su bili svjesni gotovo da će umrijeti ovako ili onako. I kad su zrakoplovstvo Hrvatske vojske bacalo letke i kojim je pozivalo da izađu jamčeći život, oni su rekli, pa i onako ćemo ovdje umrijeti, idemo vidjeti šta će se dogoditi. I doista, kako je bilo obećano, tako je i ostvareno. Jedna skupina od 15 tisuća ljudi je poslana u Slavoniju
je raspoređena direktno, znači odmah, kroz, preko tih prihvatnih centara. To govori doktorica Lengel. U Cerovljanima, u Bosanskoj, Gradiški, u Mlaka, Uštica, Jablanac. Odmah na vlak u Jasenovcu. Znači oni bi došli u Jasenovac, ali nisu ulazili u logor. Dakle, gotovo nitko ili jako mali broj, spomenuo sam one dječake, da su ostali u Jasenovcu. A ostali su ili poslani u Njemačku i to na rad poljoprivredu i u tvornice. Oni tamo nisu bili u nekakvim najgorim logorima kakve smo vidjeli iz filmova u koje su, nažalost, bili smještani Židovi. Oni su, dakle, pravoslavni iz Hrvatske, bili su pridruženi ostalim Hrvatima i hrvatskim građanima koji su već prije radili dobrovoljno u Njemačkoj. I ti zarobljenici, znači sa Kozare, pa među njima i nekoliko tisuća partizana, znači aktivnih boraca protiv države, su također poslani u Njemačku. I tamo su radili za plaću. I svojima su slali novac. O tome postoji opsežna dokumentacija u državnom arhivu o doznakama koje su slali kući iz Njemačke. Jedan dio, znači, žena odraslih odlazi tamo, a djeca po dogovoru između njemačkih predstavnika i hrvatskih vlasti ostaju na brigu hrvatskoj državi. I tu se onda dolaze ta prihvatilišta koje se naravno ad hoc organiziraju. Pa nisu oni mogli točno znati koliko će biti te djece na Kozari, koliko tamo ima uopće ljudi. Oni su znali, recimo, i to se moglo vidjeti po snimkama, zračnim snimkama, moglo se, imali su naravno i svoju obavještajnu službu. Recimo, ja sam pronašao točne podatke tko je tko u partizanskim postrojbama na Kozari. Pa sam također tu pronašao, na primjer, i svoga djeda koji je bio jedan od partizanskih zapovjednika tamo i koji je poslije po zarobljavanju, vjerojatno strijeljan. 300 istaknutih partizana je bilo likvidirano, strijeljano na ratnim sudovima koji su Njemci organizirali poslije te bitke. Znači, ta vrhuška. Ostali, obični, ako su bili zatečeni negdje sa oružjem, bili bi na licu mjesta vjerojatno streljani, ali su većinom, mada su znali, dakle, za neke da su također bili partizani, da su se borili sa oružjem, bili su slani na rad u Njemačku. I Narcisa Lengel Krizman u ovoj svojoj knjizi spominje kako je 12. lipnja jedan njemački predstavnik došao u Staru Gradišku, gdje je već bilo djece od ranije dovedene sa Korduna i Banovine, gdje su također bile provođene protupartizanske akcije. I onda on 12. lipnja, dakle, još kozaračkih zbjega nema, oni se još nalaze gore u planini, i on kaže da je, kako je spominje u tom izvještaju, dogovor da će djeca ostati na brigu hrvatskoj državi. I onda taj dogovor se operacionalizira djelovanjem organa hrvatske države, ministarstva, udružbe, pa onda i udruga kao što su Crveni križ, zatim dolazi tu i Caritas i Katolička crkva, te volonteri, dobrovoljci, poput udruge grupe oko Dijane Budisavljević, koji pomažu bilo u prehrani, u prijevozu, u vođenju kartoteke. Evo, Narcisa Lengel Krizman daje veliku pozitivnu ulogu Dijane Budisavljević u tome što je vodila tu kartoteku, kako bi se trag, kako bi se identitet te djece sačuvao. I mi znamo, recimo, da su u Sisku, Jastrebarskom i drugdje djeca fotografirana. Dakle, kasnije se pokušavalo ispričati da su tajno fotografirana da bi se sačuvao identitet. Međutim, naravno da tome nije bilo tako, nego je to radila službeno pozvani fotograf da bi se sačuvao identitet te djece koliko je bilo moguće. Naravno, u cijelom tom velikom zbjegu bilo je i od toga da su se djeca međusobno izgubila, da su tragala poslije godinama za svojim najmilijima. I recimo, tjednik Arena, koji više ne izlazi, nekadašnji vrlo popularan, je imao 60. godina jednu seriju članaka upravo iz tih dokumenata koje spominje i Narcisa Lengel Krizman, a koji su bili sklonjeni u stranu.
Međutim, novinari su dobili jedan dio uvid u to, tako da su mogli krenuti u tu seriju. Neki, naravno, kažem, bi se možda, čak možda i u ovoj knjizi, znači u tih 1400 stranica tih pojedinačnih sudbina koje je ona pisala, možda bi to neko pomogao da pronađe. Zato je grijeh ili krivnja onih koji su zaustavili ovu knjigu tim i veća. Da, čak je to sad u ovom trenutku nevažno. Dajte nam taj rukopis, nije važno što se dogodilo. Ne moramo se uopće tim baviti, ali idemo to završiti priču. Ali htjela sam samo reći to što se događalo na Kozari, da neodoljivo zapravo podsjeća na događaje iz Domovinskog rata i na Knin. Pa, dakle, za one koji su mlađi, možda ono pojednostavljeno. Za one koji proučavaju ozbiljno dokumente iz 1941. godine, vidjet će neodoljivu sličnost. Vidjet će da se zapravo stvari događale po istom obrascu i zapravo bi ih tako trebalo onda i sada službena država Hrvatska bi ih tako trebala i tretirati te događaje iz 1941. do 1945. a ne biti talac tih nekih zaključaka još koji datiraju od prije 90. godina. Evo, znači, počela sam, znači, govori o sabiralištima, znači Dječji dom udruge Učiteljica u Zagrebu, pa Nadbiskupski Cvjetnjak, pa dom u Perjavici, pa Dječji dom u Zagrebu, Borčar, sklonište u Sesvetama, sklonište u Zaprešiću, Dječji dom u Biškupcu kraj Varaždina, pa Nazaret Šestine, pa Dječji dom Svete Tereze. Dakle, stvarno puno. Gdje god su se djeca mogla, Dječji dom Svetog srca Isusova, Dječji dom Svetog Josipa i Mihajla, Zavod Presvetog srca Isusova, pa onda u Podravskoj Slatini, to mi je Pero puno o tome govorio, Dječji dom u Suhopolju, ima i stvarno Dječji dom u Velikom Taboru, u Vinagori, doista da. Puno, ali evo... Morate znati da je u to vrijeme, dakle, to nisu samo srpska djeca, nego to je veliki broj djece od roditelja Hrvata, roditelja muslimana, koji su bježali iz Bosne i iz drugih mjesta ispred četničkog napada. I oni su kao već zapravo u trenutku kad dolazi taj veliki zbjeg, 42. oni su već zapravo popunili mnoge od tih prihvatilišta. I ono što je bitno, vidi se dakle da je prema svoj toj djeci bio jednak tretman. Dakle, da nije bilo diskriminacije. Nije se pitalo. I to je ono što je dobro, da ni država, dakle, tadašnja država Hrvatska, nije pravila nije diskriminirala tu djecu. I to je ono što je zapravo jedna od najvažnijih poruka koja se, nažalost, u svim ovim recentnim filmovima i nekim novijeg doba izbjegava. Ja znam zašto se izbjegava. Izbjegava se zato što ti ljudi se boje, zapravo kad bi to htjeli priznati, da ih se ne proglasi revizionistima, ne proglasi ih filoustašama i tako dalje, da kažu nešto da je zapravo tadašnja Hrvatska država ponašala se tako kako se ponašala. A to je bitno da se sazna, jer to je nešto što naravno može pomoći da se razumiju događaje iz toga vremena. Još jedan evo detalj kad ste već spomenuli, dakle, ono što se stalno spočitava, a to je da su djeca nasilno pokrštavana. Evo, citiram doktoricu Lengel Krizman. Kaže, ali o pokrštavanju ili prekatoličavanju sve te djece nikako se ne može govoriti kao nekoj obaveznoj mjeri i dužnosti novih skrbnika. Dakle, ona to demantira. A evo njene podatke, čitam, s Kozare je dovedeno 68.500 zarobljenih stanovnika. Znači, u logoru Cerovljanima 26.000, Prijedo 14.500, Novska 7.300, Mlaka 7.000, Jablana 4.000, u Jasenovcu 8.400. Dakle, ta brojka isto vrlo zanimljiva. Odakle je na kraju ispalo brojka koja se stalno vrti. Dakle, sve mogu dopustiti, ali brojke ne daju. Zanimljivo je. Stara Gradiška 1300, Uštica 8000. Dakle, kaže, svi oni bili su raseljeni, a ne protjerani. Evo, govori doktorica Lengel Krizman. Oni su raseljeni, normalno, upravo dok su još i trajale te vojne operacije, jednostavno zato i da ne budu jataci, kako se to kaže, pomagači, znači pobunjeničkih skupina. Pritom je naravno bilo i ideja da se na njihovo mjesto naselje novi kolonizatori koji bi promijenili tu etničku sliku. Na kraju to nije provedeno, a mnogi od njih su već nekoliko mjeseci nakon raseljavanja, na primjer u Slavoniju, dobili dozvolu da se vrate natrag. I to također znam iz prve ruke, iz dijelova moje obitelji, nekih koji su također bili
prošli znači kroz Jasenovac, pa iz Jasenovca išli u Slavoniju, pa tamo bili. Kažu da im je bilo dobro, da su bili u nekoj njemačkoj obitelji. Djeca se sjećaju velikih krafni koje prije toga nisu nikad ni vidjeli. I onda su se vratili natrag ponovo u te svoja sela, tamo kod Bosanske Dubice i slično, i ostali do kraja rata živjeti. A neki su ostali, poput mojeg oca i bake, živjeti u ovom dijelu Hrvatske i ostali kasnije poslije rata na ovom području. Sad sam se sjetila čega se svake godine sjeća jedna gospođa koja je bila među djecom tada, koja su dovedena s Kozara i ostala je u Sisku. Tamo je udomljena. Ona često govori kako je bilo grozno i kako se sjeća da su je posipali prljavom vodom. To stalno govorim. A da, nije mi jasno zašto nitko gospođi nije objasnio da je ta prljava voda zapravo bilo nešto što su još spašavalo, a to se zvalo razušivanje. Uh-huh. Dakle, oslobađanje od duši u koje su zapravo prenosile zarazne bolesti. Pa jasno. I često to šišanje na nulu, pa ta djeca izgledaju onako još onako mršava. I to, naravno, kao da izdali, to su sve bile mjere za liječenje, za... Makoliko obično, se zove perspektive ne činilo tako da. Jer nastojalo se historiografija, ona koja se bavila time i nažalost ona koja i dalje se to tako obrađuje, primjerice u Srbiji, želi pokazati dakle, da se to djeci prvo da su znači, ubijali. Pa onda, ako ne, onda bar da su je zanemarivali, da su namjerno nisu liječili ili da su izgladnjivali itd. itd. Sve se to da demantirati izvorima, dokumentima, pa i svjedočenjima, nažalost. U svjedočenjima naći ćete, evo sad imate, čak i evo, u Srbiji koriste to vrlo, vrlo vješto propagandno, jer imaju već u tome dugogodišnju tradiciju. Primjerice, njihova najstarija zastupnica u Novom saboru, njihovom parlamentu, koja je vodila prvu sjednicu, je jedna od te djece koja je prošla kroz ova prihvatilišta. I sad, kad nju slušate i njezinu priču, to je nešto sasvim drugo od onoga što se stvarno događalo. Ali eto, oni je koriste kao svjedoka, dakle, a to ona je očevidac prema tome. Međutim, naravno, kad nešto istražujete ili kad se bavite novinarstvom ili pratite neke sudske procese itd., znate da je zapravo oslanjanje na očevidce i na svjedoke najslabija karika u svemu tome i da to mora biti daleko jedna zaokruženija cjelina i da se ne možete, da presuda recimo samo na svjedocima je najslabija, nažalost. I toga ima. Svjedoci mogu često posvjedočiti sasvim nešto suprotno i tvrditi da su to vidjeli i tako dalje. Dobro, to su stvari koje, kažem, i ova knjiga nam otvara nove neke smjerove kojima bi dalje istraživanje trebalo ići. Evo još jedan njezin podatak. Dakle, od 27. ožujka 1942. do 8. siječnja 1943. kroz Zagreb je prošlo 54 transporta i grupe ukupno 12.656 djece. Dakle, 12.656. Nije otprilike 12, otprilike 13, nego točno u brojku, što znači da je ondašnja država vrlo pozorno u tim ratnim uvjetima i u tim strašnim situacijama vodila brigu o svakom djetetu, jer onda ovdje bismo imali nekakvu zaokruženu brojku, a ne... Dokumenti to pokazuju, doista. Koliko je to bilo moguće, popisivana su, dobivale su i one, na tim se i snimcima vide, dobivali su male, bilo metalne, bilo kartonske ove oznake na kojima su pisala imena njihova. Nažalost, neki su to izgubili, čak i pojeli taj kartonski komadić papira, tako da se i u tome je dolazilo do gubitka identiteta. Neki su uzimali imena, prezimena od svojih udomiteljskih obitelji. Po neki su roditelji došli pa bi ih ostavili i dalje da žive, jer im je možda bilo bolje nego u njihovom rodnom selu. Različitih priča bilo, ali ono što je bitno, nije bilo namjere države da toj djeci naudi. Nego upravo obrnuto, da u okviru mogućnosti pomogne. Evo recimo, kad sam spomenuo brigu, u logor Staru Gradišku, tada još kaznionicu, došle su skupine djece iz Borićevca koji su bježali ispred četničkih noževa tamo
sa ljeta 1941. godine. Došli su, dakle, nisu imali kud s njima, smjestili su ih u Staru Gradišku gdje su bili još robijaši, kažnjenici, oni klasični kriminalci. Nakon par dana ta djeca su se sva porazboljevala od raznih bolesti. I onda, a opet niste ih mogli ostaviti negdje na livadi. A kad dođu u neki prostor gdje naravno drugi ljudi borave i postoje mogućnost zaraze, djeca su se porazboljevala. Onda su ih brzo vozili isto u bolnice i liječili ih. Sad zamislite ovu situaciju kad vam nahrupi 1000 ili 2000 djece. Pa to bi sada bilo teško sadašnjem sustavu progutati toliki veliki broj pacijenata, kamoli u to doba. I ono što je rađeno, kažem, pokušalo se sve što je moguće da im se pomogne. Država je to također omogućila. I to je ona glavna stvar. Jer ko bi prevezao tu djecu? To se nije moglo napraviti tajno. Odluka da se ta djeca iz tih prihvatnih centara prebace u prebivalište također je morala biti donesena na razini države. I znamo da jest. I Narcisa Lengel Krizman također spominje neke od tih dokumenata, spominje neke tih odluka, da je recimo preuzimanje djece došlo na temelju odluke koju je donio sam poglavnik Pavelić. Znači, sa samog vrha su bili upoznati sa cijelom situacijom. Tu se recimo često kad čitate neke tekstove, gotovo da kao nekakav James Bondovska priča se provlači da se u Zagrebu saznalo da postojanje djece gotovo potajice, kao da je to netko donio. Međutim, pa na svim tim mjestima su bila je vojska, bile su obavještajne službe, novinari su pratili sve to. Tako da vi vidite da novinari prate dužnosnike koji dolaze u ta mjesta, obilaze ih, daju izjave. U novinama se pojavljuju vijesti da je recimo u Sisak stigla skupina djece i s njima ti koji im pomažu itd. I sad onda 80 godina kasnije neko pokušava prikazati kao da je to bila nekakva tajna, diskretna, skrivena, privatna akcija koja je spasila djecu. Besmisleno, da. Ima jako puno tema o kojoj možemo govoriti, ali evo idemo nešto izdvojiti što se u međuvremenu, zahvaljujući dokumentima koji su se pojavili, pokazalo kao netočno, a što ja vjerujem da bi doktorica Narcisa Lengel Krizman rekla, evo hvala lijepo, dokumenti su ovdje, ja sam krivo napisala, smisao je bio da vam pomognem koliko mogu. Dakle, ovako, a to je inicijativom Dijane Budisavljević počela s radom Unutarnja Jugoslavenska fronta. Rijetko govorimo o toj Unutarnjoj Jugoslavenskoj fronti, znači kao nekakav krak komunističke partije. Što je zapravo to i kakvu ulogu je imala? Pa to vam je isto ono što smo govorili o nepouzdanosti svjedoka. Znači, 1945. godine Marko Vidaković, zagrebački Srbin, arhitekt, suradnik Dijane Budisavljević, dakle u toj akciji skupljanja hrane, vođenja kartoteke, pomaganja i tako dalje, bio je uhićen. I vjerojatno, teško je sad naravno biti 100% siguran, ali da bi na neki način pokazao, opravdao ili na neki način suradnju sa Ministarstvom udružbe i sa Crvenim križem, sa Stepincem i tako dalje, on je napisao jedan tekst u kojem je to što je radio predstavio kao gotovo nekakvu tajnu jugoslavensku akciju koja je ono, bez ičijeg mimo znanja policije, tajne službe, ovih onih, napravila jednu razgranatu mrežu pomaganja, slanja, čak gotovo da su ispašavali zatočenike, izvlačili ih iz logora i sl. Dakle, on je vjerojatno htio pred vlastima svoju ulogu prikazati većom nego što je bila i zato je to tako onda ispričao. Jer, gledajte, kad je dakle, ta partizanska metla došla u Zagreb poslije 8. svibnja, ljudi, posebice iz nekih dakle, intelektualnih krugova, iz bogatiji, ljudi koji su bili bliski, ne znam, radili nešto. Pa evo, Dijana Budisavljević je Austrijanka i njezina, čak samo zbog samog porijekla, mogla je već biti na neki način pod ovaj pritiskom ili uhićena i tako dalje. Eto, ona je imala
zbog muža i zbog svega što se znalo da je radila, određenu zaštitu, ali opet su je nakon nekog vremena uzeli svu kartoteku i sve dokumente i nikad joj naravno nisu ni zahvalili za to što je radila. Tako da su ljudi onda svoje, uljepšavali svoje biografije, pisali nešto što... Naravno, recimo, ulozi Stepinca bilo... u tom istom izvješću. Međutim, da. Tu se, recimo, taj dio suradnje, iako evo, Marku Vidakoviću možemo, bez obzira što kažem, ovo možda je tako preveličavanje i jedna nerealna priča, ali možemo mu reći da je imao građanske hrabrosti da se javi kao svjedok za u korist Stepinca kad je bio suđen. Međutim, odbijen je, kao i mnogi drugi koji su htjeli svjedočiti u korist nadbiskupa. Da, zanimljivo čak da u tom izvješću spominje da bi Stepinca, tada nadbiskupa, trebalo prebaciti s okupiranog, oni su nezavisno državu zvali okupiranom, dakle teritorijem prebaciti na slobodni teritorij. Znači, smatrali su ga nekim ko je na neki način ispravan, ko pomaže. Postojale su i u samom dnevniku nadbiskupa i u nekim njegovim izjavama kasnije i pisanju nekih historiografa, da je postojala čak ta nekakva ideja da on postane vikar partizanske vojske čak. Da, su ga pozvali da dođe. Naravno, njegove propovjede su čitane na zapadnim radiostanicama, pisali su novine pozitivno o njemu do trenutka kad je odbio prijedloge koje su dali. Onda je kasnije, naravno, krenulo sve drugim pravcem. Zanimljiva je zapravo reakcija gospođe Budisavljević na to izvješće. Zapravo je Da, ona je normalno bila pogođena, bila je pisala jedan ispravak, čak mislim i nekakvu sudsku tužbu da se ispravi to što je on sebe predstavio kao jednog takvu osobu sa takvim jednim, da je vodio jedan takav pokret koji je zapravo bio je ono, postojali su ti pojedinci koji su surađivali u tom pomaganju, ali ništa više od toga. Jedna zanimljiva stvar koja je mene privukla, to je da gospođa doktorica Lengel Krizman govori o tome da je dnevnik Dijane Budisavljević vođen do 15.2.1947. godine. Dakle, iskreno rečeno, čudno je da netko ko u ratnim uvjetima s tako puno posla vodi pedantno dnevnik, da najednom prestane voditi. Pa me zapravo nije iznenadilo što se navodi da je dnevnik vođen do 1947. godine. Sad pitanje je što je zapravo s tim rukopisom ako je on vođen do 1947. do 15.2.1947. godine. I to je još jedna od tih malih misterija, malih enigmi koje će se, nadam se, vremenom i razjasniti. Svaki podatak, svaka informacija o tom razdoblju je vrijedna i kad se stavi u kontekst dobije se onda i ta realna slika. Evo još u jedno, dvije, tri minute jedna isto enigma, a spominje doktorica Lengel Krizman da je također dnevnik zagrebačkog nadbiskupa Stepinca. Baš su nestale stranice koje bi se ona pretpostavlja s obzirom na nastavak dnevnika bavile sa zbrinjavanjem djece. Da. Dakle, baš su nestale te stranice. Pa to je zanimljivo da se neke stvari, naravno, ali kažem, opet, i sami ste rekli da dijelovi, pa i skrivenih dnevnika, arhivskih građa i tako dalje, pojavljuju se negdje drugdje i naravno to otežava posao, ali ga čini i zanimljivim. Jer onda morate naravno puno više raditi, tražiti, uspoređivati i stvarati sliku. Neke događaje sigurno nećemo nikada dovoljno razjasniti. Ali opet, vremenom će se možda pojaviti. Jedna od povjesničarskih maksima kaže što se više udaljavamo od nekog događaja, to o njemu više znamo. I što nam više pokušavaju zamagliti, zapravo sve više intrigiraju. Ali evo i ovaj podatak. Kroz Sisak je prošlo oko 6.500 djece, više od 5.000 spašeno, a umrlo 1.214, s tim što je doktorica Lengel Krizman primijetila da je osmoro djece dva puta napisano, pa je rekla, dakle, koliko je bila pedantna, da je zapravo, ona je utvrdila identitet 1.204 djece. Mm-hmm. Evo, recimo, mislim da sam dobro napisala brojke. Na spomeniku u Sisku stoji brojka 2000. Evo, već vidite, znači 1000, ajmo 1200, neka bude po jednom popisu 1156. To je velika brojka, nažalost. Radilo se o tome da su u Sisku zapravo bila najmlađa djeca i to se vidi i po popisu te umrle, da je
među njima 700 onih za koje se nije znalo ime i prezime. Znači, to su bila najslabija, najranjivija djeca koja su najbrže onda izgubila život. I nije im se moglo pomoći uza svu njegu i pomoć i znanje liječnika koji su se njima bavili. Dok su ova, recimo, starija, snažnija, otpornija djeca bila već odmah transportirana dalje u prihvatilišta u Zagrebu, recimo, pa onda u Jastrebarskom. I tamo je isto također bilo smrti, ali točno vidite kako im se pruža njega, kako opada broj smrtnih slučajeva. Što isto pokazuje, evo, recimo, Sisak, Jastrebarsko, na primjer, koje i dalje ćete se danas u našim medijima pronaći da je to bio logor u kojem su časne sestre tukle, ubijale djecu. Što? Odakle su partizani spasili djecu, pa bi ih bilo više umrlo da ih partizani nisu spasili. Otprilike takve formulacije možete pročitati, koje doista nemaju veze sa pandoricima. Ne znam, proglašavaju te časne sestre ratnim zločinkama, iako one to nikad nigdje nisu službeno proglašene, čak ni u toj Jugoslaviji. Čak i doktor Lengel Krizman ismijava te koji to pišu. Da, da. Igore, hvala puno. Uvijek je veliko zadovoljstvo razgovarati s vama. Hvala vama na prilici da razgovaramo o tim temama. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama sat vremena. Evo, još za kraj smo ostavili taman toliko vremena da vam se pohvalimo s nečim što je radila Laudato televizija, a tiče se ovog o čem smo mi razgovarali, a to je dokumentarni film koji se zove Smrtna kazna strijeljanjem. On je gotov, govori o čovjeku koji je jako puno pomogao da djeca koliko je god moguće prežive u strašnim ratnim uvjetima u Sisku. Dakle, on će uskoro biti prikazan na Laudato televiziji. Prije toga će 23.9. ako korona ne kaže drukčije, biti premijera ovdje u Slovenskom domu u Zagrebu, 24. u Sisku. Veselimo se ako budete mogli doći. Veselimo se što ćete moći pogledati, bez obzira što je doista teška tema, ali puno toga ćete saznati što ćete moći, dakle, pogledati na Laudato televiziji. A evo, za početak tih minutu i po da vidite točno o čemu je zapravo riječ. Srdačan pozdrav, vidimo se za tjedan dana. Prezime i ime krivca, te ime i prezime njegovih roditelja. Najžar dr. Antun. Moramo se prenijeti uvjete apsolutne ili totalne ili posve maštene i maštene koje mi danas ne možemo ni zamisliti. Njegovo zanimanje. Liječnik. Ovih dana je došlo u Sisak oko 3000 neopskrbljene i napuštene djece. Nigdje nisam vidio da bi doktor Najžar naredio loš postupak sa djecom. Hrana je bila nezdrava i nedovoljna. Vlasti NDH nisu snimili tu djecu u takvom stanju da bi oni sebe optužili. Sve što je bilo moguće, on je djeci pružio. Liječnik ne smije nikome uskratiti liječničke pomoći. Njegov odnos prema narodno-oslobodilačkoj borbi i opis njegovog života od kapitulacije Jugoslavije. Intelektualac koji nije i ne može biti zaveden. Netko je očito trebao odgovarati. Za mene je najteže što i danas moram da idem na saslušanje. Poznato mi je da je u državnoj bolnici u Sisku stalno bilo preko 20 partizana. Učinilo se sve što je bilo moguće, a za nemoguće ne može nitko biti odgovoran. Uložio znalački sve napore da spasi što veći broj te nesretne djece. Zapisnik o smrtnoj kazni. Zao, pokvaren, nema govora o popravku. To moj slabi, ishrvani ženski razum ne može nikako shvatiti.